Ana Tomislave, hvala vam, predsjedniče, dobrodošli u RTL danas. Dobro večer. Završili ste, vidjeli ste na ekstremističkoj stranici mirotvorac kao maltene neprijatelj Ukrajine. Plašite li se za vlastitu sigurnost? Pa završila je hrvatska vlada na toj stranici, sasvim bi baš rekli. Jer navodno hrvatska vlada ima prebliske odnose sa Sovjetskim savezom, sa Rusijom. Jučer je bio tamo i neki dan je bio i Grlić Radman, čovjek koji se okolo predstavlja kao ministar vanjskih poslova i govori da ja ne predstavljam državu, nego je predstavljao on, dakle sitni Plenkovićev sluga, ali bio je u Moskvi kod Lavrova i čovjek je stvarno pozvao Putina u Hrvatsku, evo prije 2 dana. Nije vas strah? Ne, čega ne bude? Pa doći oni na moj popis. Ali samo rekli ste ekstremistička, ne? Dakle, pa ja očekujem od ukrajinske vlade, koja je navodno prozapadna i dijelimo iste vrijednosti, da se s takvim tipovima obračuna. Da se ogradi od toga? Pa ne, nego da ih naprosto dovede u red. Dakle, Ukrajina je već 8 godina u jednom groznom, u stvari, statusu prema Europskoj uniji, koja se prema Ukrajini ponaša neodgovorno. Da nisu dobili ništa od Europske unije, obećavane su im milijardi, Ukrajina je, i ovo što govorim, ne govorim da bih nekoga uvrijedio. Niti sam ukrajinski neprijatelj, niti sam nekakav ruski prijatelj. A jeste li vi pretjerali u svojim izjavama oko Ukrajine? Samo, nisam pretjerao. Nikad se rekao da je to korumpirana zemlja? To piše u raportima Europske unije. To je ono čemu se Plenković može. Netko će reći tko to govori i dolazimo i mi zemlje koja ima problem sa korupcijom. Hvala Bogu da postoje oni, pa mi nismo najgori. Mi smo drugi najgori. Dakle, Ukrajina ima problem i mora ga početi rješavati. I sa separatistima, koji ni Rusija nije priznala, dakle, nastaviti razgovore, dakle, ne ignorirati činjenicu da tamo postoje nekakvi pregovarači koji nisu najbolji dečki, ali s njima treba razgovarati. A ne ići konstantno na put konfrontacije sa termonuklearnom i hipersoničnom silom, Rusijom. To nije Srbija. I kogod ih na to potiče, je opasan šarlatan. A takvih danas u Europi ima dosta. Vi u ovom slučaju niste htjeli dizati tenzije, nego spuštate loptu. A kako gledate na činjenicu da se vlada ograđuje od vaših izjava, da se premijer Plenković ispričava, da Grlić Ukrajini konkretno? Pa neka se ispričava, dakle on se ponaša kao ukrajinski agent, a ja kao hrvatski predsjednik. To je ogromna razlika. Dakle, ja nisam slizan sa Rusima. Ja tamo nisam nikad bio službeno, ja nisam nikad popio kavu sa ruskim ambasadorom. Pa kad vas neko etiketira da ste pro-ruski orijentirani, vi to odbacujete. To je ovaj tjedan, prošli tjedan sam bio pro-američki kad sam se zalagao i natjerao vladu da uzme poklon. Dakle, 80 i nešto Bradleya. Vidite kako se to mijenja iz tjedna u tjedan. A htio bih reći još nešto u Ukrajini. Dakle, ja to pratim godinama, ja znam taj prostor, ja nisam tamo otišao na 2 službena puta kao Plenković i pokupio dnevnice, jer je poslao Europski parlament, ja sam o tom prostoru mislima i znanjem godinama, ja vladam i ruskim jezikom, dosta dobro pratim te stvari. I sada ovo situaciju nemate potrebu da se ispričate Ukrajincima. Nemam nikakvu ljubav, niti mržnju. Dakle, Ukrajina slavi heroje iz Drugog svjetskog rata koji su masovni ubojice Poljaka i Židova. Tim ljudima se dižu spomenice po zapadnoj Ukrajini. Stepan Bandera, prosvjedi na Majdanu, koje sam nazvao nečim što je imalo apsolutne elemente državnog udara i svrgavanja legitimno izabrane vlade. Uz srčanu pomoć Europske unije i Europskog vijeća u kojem sam ja tada sjedio i Washingtona, nacionalni heroji dijela Ukrajine, ne cijela Ukrajine, su ljudi koji su jednako loši ili gori od Pavelića. Stepan Bandera i njegovi suradnici, Roman Šuškević ili kako se zove, ti ljudi su na markama. Dakle, imamo ozbiljan problem. I kad govorimo o strahu i neurozi, koji je i doveo i do separatizma, i do Krima, onda stvari treba gledati na taj način. Dakle, ne mislite da ste niti u jednoj svojoj izjavi pretjerali ili da trebate se za to ispričati? Jasno mi je ovo što govorite. Kome da se ispričam? Ukrajincima, kao što je to napravio predsjednik vlade? Ni govora. Ne, mislim da je predsjednik vlade jedan običan poltron, koji dakle ide tamo gdje mu nije mjesto. To je radio inače za vrijeme Kolinde Grabar-Kitarović, koja je pokušavala. Doduše, tenzije su bile manje. Dakle, ukrajinska vlast nije bila tako militantna. To ponašanje je premilitantno, ono je nerazumno, ja to moram reći. To nije Srbija, Rusija s druge strane. Kolinda Grabar-Kitarović je pokušavala nekim diplomatskim tonovima zgraditi nešto sa Rusijom. Plenković sve kontra. Dakle, to je bipolarna politika bila i u vremenu kada je predsjednica bila iz HDZ-a i kada je Plenković sada, nažalost tada i sada, bio premijer, jer to je jedno ponašanje koje je meni teško objasniti
Sve ono što mene zanima je interes Hrvatske, jedino to. I nakon što vidim naslovnicu u jednim novinama, jedna dakle, medijska kuća, da Hrvatska šalje 1500 vojnika u Ukrajinu sa upitnikom, i onda me to pitaju, šta je moja dužnost da kažem, da bih smirio hrvatsku javnost? Rekli ste da neće hrvatski vojnik ići u Ukrajinu, s druge strane me zanima, jeste li znali vi u tom trenutku kada ste to izjavljivali da su se hrvatski vojnici vratili iz Poljske? Da, znao sam. Ja potpisujem naredbe. To je još jedna stvar o kojima Radman i Plenković lažu po svijetu. I ovaj nesretni Bandić. Jeste li uopće o ovoj temi razgovarali sa Plenkovićem? Ne, nisam. Zašto? Zato što nemamo nikakvu komunikaciju. Zato što čovjek živi u balonu, živi u svom svijetu. Dakle, zgrčen je, pokušava obraniti svoje korumpirane, bezobrazne ministre i šefove kabineta. Je normalno da predsjednik Republike ne komunicira sa predsjednikom Vlade? A da mi meni Vlade? recite normalno da predsjednik kabineta, odnosno ureda predsjednika Vlade, dakle najbliži suradnik i prijatelj iz diplomacije iz vremena kad su ispijali kave i pili guste sa šlagom u Parizu, da lažno ispuni prijavu o prebivalištu u policiji, lažno, pod materijalnom kaznenom odgovornošću, da ga premijer nakon toga brani. Dobro, rekli ste da je to i kazneno djelo, možemo se vratiti na tu temu. Nešto kasnije zadržao bi se na Ukrajini. Grlić Radman koji ste spomenuli kaže da se Tuđman okreće u grobu, da ga zovu veleposlanici u Kijevu, je pozvana na razgovore naša veleposlanica. Je li vas itko zvao? Kakve to veze ima me itko zvao? I kakve to veze ima naša veleposlanica? Pa normalno da je pozvana i normalno da je tamo neki činovnik u ministarstvu rekao da se Ukrajina s tim ne slaže. To je potpuno normalno. Ali kakve to veze ima utjecaj na Hrvatsku? Dobro, ja vas pitam za izjave Grlića Radmana koji kaže evo Tuđman se okreće u grobu, da kad bi mogao čuti vas. Okrenuo bi se u grobu. Šta vi kažete? Ja se mogu sad ovako usput obračunavati sa Plenkovićevim pudlicama, instalacijama. Dakle, Grlić Radman je sramota. Taj čovjek je potpuno nesposoban za posao koji radi. Ali nije biran direktno, dakle to je Plenkovićev izbor kao i Banožić. Ne zna govoriti ni hrvatski, ne zna engleski. Kad treba stati u obranu hrvatskih interesa, na primjer ovih naših nesretnih i zlostavljanih sunarodnjaka u Bosni i Hercegovini, Hrvata, onda se ponaša kao zadnja kukavica, povlači se sa položaja i to ne tamo gdje bi trebao pucat na nekoga, nego samo pucat u zrak. I reći čekajte, pa mi postojimo ovdje, dajte nas slušajte. Ne? Toliko o toj solidarnosti Europske unije prema Hrvatskoj i hrvatskim potrebama u Bosni i Hercegovini, kada govorimo o ovoj vladi, ali zato treba biti solidaran s Ukrajinom, jel da? Dakle, ja protiv Ukrajine nemam apsolutno ništa. Nemam apsolutno ništa, ali Ukrajina nije članica NATO-a. Ukrajinu mrcvare isti oni briselski birokrati koji su mrcvarili i mrcvari neke druge države, prodaju im maglu, obećavaju im nekakav pridruženi status. Zemlja je prema nalazima Europske unije u vrlo lošem stanju. Nekad su bili razvijeni, sada imaju per capita na razini Kosova. Je li to uspjeh evropske briselske politike? Jeste li zapravo rekli ono što mnogi u Evropskoj uniji i misle, ali se boje javno izraziti ili neki možda čak i ne? Ja se ne bojim niti ukrajinskih huligana, niti bilo čega što bi se moglo dogoditi Hrvatskoj, jer Hrvatska je sigurna. Mi smo se za to izborili, da bismo svojim mjestom za stolom mogli promicati glasno, ako treba, i svoje interese. Ovo vlast to ne radi. Znate zašto? Jer se svi gledaju na nekim pozicijama. Nakon mene, nakon mog posla, moje dužnosti predsjednika Republike, za mene više nema pozicija. Sad ste spomenuli svoj zadnji ples. Ne može se to svakom sviđati. Plešete zadnji ples. Da, dakle u mojoj karijeri više nema dalje. To je to. Ja neću više nikada raditi ništa ovako. I dok to radim, još neko vrijeme, ja želim učiniti sve u interesu svog naroda, svoje države, dakle, globalno gledajući da nas se ne uvlači u katastrofe neodgovornim i nepromišljenim izjavama i konfrontacijom sa državom koja je toliko drugačija od nas, to je Rusija. Je li na pameti drugi mandat ili? Kažem vam, ja nakon ovoga što radim, više neću raditi ni jedan drugi posao koji će biti imalo važan i u kojem ću imati imalo utjecaja ove vrste koje sad imam. Sad imam, dakle ono što govorim se barem čuje i vjerujem da radim dobro za svoju zemlju i za svoj narod. A nažalost nas predstavljaju neki od najnesposobnijih pa i najkorumpiranijih hrvatskih sinova i kćeri. Predsjedniče, spomenuli ste Bosnu i Hercegovinu, tamo traju pregovori u Neumu. Je li Neum oko izbornog zakonodavstva, može li zapravo biti Neum jedan novi Dayton? Ne vjerujem. Mislite da neće tamo se izaći nikakvo rješenje? Ja to pratim detaljno. U kontaktu sam stalno s našim, neću reći ljudima, jer to je druga država.
Ali ako im mi ne pomognemo i ako se za njih ne izborimo u Europskoj uniji, pored hladnih i ciničnih partnera sa zapada, oni će biti doslovno svedeni ne na status nacionalne manjine. Jer nacionalne manjine, recimo u Hrvatskoj, imaju vrlo, vrlo dostojanstveni gospodski status. I to je dobro. Nego će biti svedeni na status otirača. Neće ih biti. Tko je za to kriv? Za to su krivi oni koji to dopuštaju i oni koji ne poduzimaju ono što bi mogli. Oni koji ne poduzimaju, to je naša vlada, na čelu s Plenkovićem. Ne rade ništa, kad god imaju priliku nešto napraviti, prepadnu se i pobjegnu. I oni, a to su prije svega, dakle, sarajevske unitarističke elite i čašija, Izetbegović, ovaj član predsjedništva Džaferović, dakle, ljudi koji rade sve da opstruiraju pregovore, to i sad rade dok vi ja razgovaramo. Ja znam što se događa, dakle, kupuju, kradu vrijeme. Što znači, to su pregovori sa figom u džepu? Tako je, to su pregovori sa velikom figom u džepu, da ne kažem neku drugu riječ. Zašto mislite da je Milorad Dodik, odnosno da Milorad Dodik nije problem za Bosnu i Hercegovinu, a evo spomenuti Izetbegović upravo nije i dobro jutro, dajmo se konačno osvijestimo to. Dakle, ja na te stvari gledam iz perspektive hrvatskog interesa i njegovog ostvarenja kako ga ja razumijem. Nakon određenog broja godina i kilometraže, mislim da ga malo razumijem, ali mogu pogriješiti. Nije isključeno da pogriješim. Ali iskustvo mi govori jako puno. Prvo, ja sam jedini hrvatski političar ove generacije, bilo koje generacije, koji je, kad je Bosna i Hercegovina u svom radu i djelovanju bio na obje obale. Ja sam bio dosta blizak i družio sam se sa sarajevskom ekipom, posebno ovim građanima, a sad sam vrlo blizak i surađujem sa predstavnicima hrvatskog naroda, ne HDZ-om. I ne samo HDZ-om Bosne i Hercegovine. Ja znam i jedno i drugo. I vidim šta se radi. Pokušava ih se pokrast i uzeti im bilo kakav mehanizam odlučivanja i zaštite u federaciji. I sad da se vratimo na Dodika. Republika Srpska je činjenica, to je fakt, faktotum. Nećemo ga izmijeniti. Dobro, ali možemo Bosna i Hercegovina. Možemo, naravno, i neće nikad ni otići iz Bosne i Hercegovine, zato jer ne mogu. Jer nemaju dva pištolja na vodu. Dakle, to plašenje Republikom Srpskom i njezinom separacijom je u biti podsjeća na neki način na rusku invaziju u Ukrajine. Predsjedniče, više od ovih tema... Samo još sekundu, dakle da bez Hrvata nema Bosne i Hercegovine. Hrvatski status se uređuje unutar federacije. Dakle, u kojoj su zajedno s Bošnjacima, muslimanima, jedan od dva naroda, ima ih 4 puta manje. Dom naroda federacije nije dom Filđančića ili dom Žetončića, nego je dom konstitutivnih naroda. To je genitiv množine, ne genitiv jednine. To nije dom raje. Dakle, to je dom naroda, Bošnjaka, Srba i Hrvata. S obzirom da Srba u federaciji više nema, da su njihov klub u domu naroda praktički preuzeli Bošnjaci, da im oni biraju predstavnike. Jedina linija obrane nacionalnih vitalnih interesa je hrvatska većina u domu naroda. Zapravo, sva tri naroda trebaju biti jednako ravnopravna kako to Dayton i jamči. I dok mi razgovaramo, u Neumu od sutra ujutro se kao počinje pregovarati, odnosno danas, ne? Ali to nisu pregovori. Ok, vidjet ćemo kako će završiti pregovori u Neumu. Ono što više građana zanima, hrvatske građane od svih ovih tema, vjerujem, to je životni standard. Svjedoci smo malo poskupljenja, energenti i cijene energenata divljaju, cijene hrane, o čemu smo govorili na početku emisije, su otišle u nebo. Što treba napraviti? Što vlada treba napraviti? Što biste vi, da ste premijer, a bili ste premijer, napravili u ovoj situaciji? Ja sam bio premijer u puno težoj ekonomskoj situaciji, to ću ponoviti 100 puta ako je potrebno. Dakle, ja sam bio premijer koji je naslijedio ogromne deficite, vrlo nepovoljno i neprijateljsko tržište kapitala sa ogromnim kamatnim stopama. To znači kad idete po novac, onda on ima cijenu, jedno je imao tada, a jedno ima danas. To sve znamo. Što biste napravili sada u ovoj situaciji koja je... Nije U ovoj situaciji bih nešto napravio, ova vlada ne radi ništa. Nešto bih napravio. U ovom trenutku vam ne mogu reći što bih napravio. Nisam predsjednik vlade. Niti ga zbog toga previše prozivam. Ja preko dosta stvari prelazim i mislim da i trebam preći. I ne reći sve što mislim. Što na umu, to na drumu, jel da, kao to je problem. Prvo, da bi tako funkcionirao, moraš imati um. I drugo, ako si na drumu, bar si na glavnoj cesti, a ne na nekoj kozijoj stazi. Dakle, i na umu i na drumu. Ova vlada ne poduzima ništa, međutim,
Ne bih rekao da je situacija katastrofalna, inflacija se mjeri. Dakle, stopa inflacije je viša nego što je bila zadnjih 20-30 godina, ali i dalje daleko od onoga što smo nekada živjeli. Ima više objašnjenja za to. I ubrzan gospodarski rast, i veća potražnja, što samo po sebi nije loše. I naprosto činjenica da je u području energenata opet veća potražnja, dakle, pritisnula na cijene. I Tu se može reagirati, recimo, vrlo malo. Vrlo malo, dakle, zaštititi najsiromašnije. Ja to još uvijek ne vidim. Dobro, to je vlada i najavila da će proširiti primjenu vaučera. S druge strane, u jeku ove inflacije, jesmo li mi spremni za euro i kako će uvođenje eura Ja o utjecati tome na više nas? ne mislim govoriti, vratit ću se na nešto što mi je iznimno važno, Ali govorili ste a to je svoje korupcija, to je korupcija. Dakle, Plenković štiti, kondonira i stavlja u hlad i u zaštitu kategorički ljude koji su naprosto korumpirani, ja to ne mogu drugčije nazvati. Dakle, netko ko svjesno lažno prijavi prebivalište, sa potpunom sviješću o protupravnosti i zabranjenosti i kažnjivosti onoga što rade, uživa zaštitu premijera. Na koga točno mislite? Mislim na Frku Petešića. Mislite da je on korumpiran, da je on to s namjerom napravio, da to nije omaška? Kako može biti omaška ako netko nakon 7 godina namjerno prebaci prebivalište na dugi otrov? Ali s druge strane, dužnosnici imaju pravo dobiti stan ako nemaju nekretninu, bez obzira. On je došao s mandata, bio je vaš veleposlanik. Da, nažalost, i on je Grlić Radman, da. Ima pravo, kažete. Ajde mi dajte još jednog čovjeka koji je to pravo iskoristio. Ajde još jednog. U mojoj vladi, u Sanaderovoj vladi, u vladi Jadranke Kosor, u vladi Tima Oreškovića. U silinu saborskih zastupnika na kraju krajeva. Frka Petešić je iz Zagreba ili? Frka Petešić je iz Zagreba. On je iz Zagreba. Jeste li kad ispunjavali prijavu prebivališta? Ali znate što piše u Francuskoj, živio tamo, bio je na mandatima. Znate šta piše? Gledajte, ovo je vrlo ozbiljna stvar, nemojte se zezati s tim. Dakle, ovo relativiziranje je vrlo ozbiljna stvar. Ovo što sad radite. Čovjek je prevario. Dakle, svjesno je, ako zna hrvatski, vidio što piše u dokumentu. Opisano je što je prebivalište. On nema veze sa Dugim otokom, osim što mu je tamo baba. Namjerno je promijenio prebivalište koje je bilo u Zagrebu nekoliko godina prijavljeno, samo zato jer je ispada pogrešno. Mislio da time ostvaruje pravo na nešto na što nema pravo. Ima neki drugi član vlade koji je iz Zagreba, isto kao što je Frka Petešić, iz Zagreba k vragu, isto kao i ja, a da je iskoristio to pravo. Ajde recite, jeste pitali to vladu? Očekujete li da državno odvjetništvo reagira u ovom slučaju? Vi ste rekli da je tu zapravo kriminal posrijedi, Plenković kaže da to uopće nije tema. To je kazneno djelo. To je zabranjeno ponašanje, to piše dakle u formularu koji se ispunjava. Da ako prisvijesti što radiš, a on je, hvala Bogu, osoba sa poslovnom sposobnošću, daš krive podatke, krivo prikažeš, kaže dakle da će se kazniti kaznom u omjeru tom i tom. To je kažnjivo djelo. Državno odvjetništvo treba reagirati? Pitate me treba li državno odvjetništvo reagirati na kažnjivo djelo? Je li već trebalo? Trebalo već reagirati? To nije njihov posao. To državno odvjetništvo ne postoji. Nakon onog skandala sa gospođom Žalac, još jedna bravura Andreja Plenkovića, mi nismo nikad imali korumpiraniju vladu. Nikad. U vrijeme Jadranke Kosor je bila ta stigma Sanadera, dakle činjenica da je bivši premijer bio uhapšen, pritvoren, optužen, međutim u samoj vladi nije bilo ovolike golotinje i ovolike razotkrivenosti. Inzistirate dosta na transparentnosti drugih, predsjedniče. Oni preziru zakon. Predsjedniče, dosta inzistirate na transparentnosti drugih, pa u ovom slučaju HDZ-ovaca i to je u redu. Jeste li dovoljno transparentni kad ste vi u pitanju, kad su vaša putovanja u pitanju? Konkretno, ministar Banožić vas je pozvao da skinete oznaku tajnosti sa putovanja na koja ste išli, s korištenja helikoptera. Gospodine Jeste li spremni za to? Ja sam vrhovni zapovjednik Hrvatske vojske. Ja sam štićena osoba, 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu. Dakle, tamo gdje me voze i kada me voze, to nije podatak na koji javnost ima, koji smije znati. Dakle, to je zaštićeni podatak. A izjava gospodina Banožića, da će on trgovati sa mnom, prvo mi nismo ista razina i nećemo nikad biti. Dakle, on je Plenkovićev potrčko, mene su izabrali hrvatski ljudi. Dakle, to da će on skinuti klasifikaciju ograničeno sa nalaza inspekcije, ako ja napravim ovo, šta to znači? Dakle, čovjek trguje. Priznaje da je stavio u stvari oznaku ograničeno na nalaz inspekcije, koje to
ništa ne znači. Dakle, on to može i maknut ako ja pokažem gdje sam ja letio. Dobro, ali neko će vam reći da vi niste transparentni zbog toga, a tražite transparentnost od drugih. Da li vi razumijete, dakle, smisao zaštićenosti informacije i ratio zakona o tajnosti podataka? Dakle, neki podaci nisu za javnost. Ovo je jedan od tih podataka. Zašto bi netko znao u kojem trenutku i gdje ja idem? Zašto bi to morao znati? Zašto bi imao tu mapu i taj plan pred sobom? Dobro, post festum kada vas se Ni pita. post festum, naprosto ne. Dakle, to je to. Ja putujem tamo gdje me dužnost zove, ja sam štićena osoba i osiguranje, moja je zadnja, ali osiguranje odlučuje i predlaže gdje si i kako ide. To je priči kraj. Tako je to u normalnim državama. Predsjedniče, Međutim, šta je sa nalazom inspekcije? Dakle, čovjek je podigao hajku na načelnika glavnog stožera, časnika, tražio njegovu ostavku u javnosti. Sistemski ga je zlostavljao, kao što je sam admiral Hrajn to napisao. U pismu koje sam poslao Plenkoviću. Došao je nalaz inspekcije. Došao je meni na stol. U tom nalazu, koji je kao ograničen, a ja ću odlučiti šta ću s njime, jer na kraju krajeva kao vrhovni zapovjednik i ja sam taj koji će odlučiti treba li to biti ograničeno ili ne, jer se tiče vojske i šta treba biti ograničeno. Ali vam garantiram da ću razmisliti još par dana, sam nalaz, zaključak u kojem piše da zakon nije prekršen, to ću nalijepiti na zgradu vlade, kao zelenu naljepnicu. Da to vidi hrvatska javnost i da vidi svu bijedu i mizeriju te vlasti, njezinu kriminogenost, to je kriminogeno ponašanje. Htio si uništiti jednog čovjeka, časnika sa najvišim kompetencijama, čovjeka kojem nisi do koljena, poveo si hajku na njega, politički si zlorabio inspekciju i ta inspekcija na kraju kaže da je sve bilo po zakonu. Kad ćete učiniti ovo Šta je što sa ste najavili? dnevnicama, kad ja odlučim? Šta je sa dnevnicama koje nije isplatio, dakle po toj istoj logici koju je sad inspekcija oborila? Šta je sa dnevnicama koje nije isplatio onim vojnicima koji me moraju pratiti na službenim putovanjima? Čovjek je odlučio da im to neće isplatiti. To je kazneno djelo. Neka ga tuže, to im je moj savjet, dok se ne obračunamo na drugi način. To savjetujete vojnicima, to ste Dakle, govorili i više to je puta. strašno. Predsjedniče, za kraj samo imam kratko pitanje. Neki vas tako vide, jeste li vi zapravo u Hrvatskoj lider oporbe? Nisam. Ne samo da nisam, nego se loše osjećam u ovoj poziciji. I sve ovo što moram govoriti i govorit ću, mi u stvari pada kao jedan nepotreban teret. To nije primarno moj posao, ne bi trebao biti moj posao. Zašto se vi loše oko toga osjećate? Zato što mislim da to nije moj posao. Ja bih radije imao, ali gledajte, ja bih radije imao normalnije odnose. Pa i s svojim ljudima, kakvi god da jesu. Je li problem u tome što oporba ne radi svoj posao zapravo? Međutim, ja ne mogu naprosto neke ljude natjerati da po nekim mojim standardima postupaju. I drugo, ovdje se među ostalim, dakle, ili prije svega, radi o nekim predmetima i sporovima koji se tiču mojih najizravnijih nadležnosti. To je vojska. To je vojska. Dakle, ja sam nakon 2 mjeseca uspio natjerati te neradnike, dakle, tu sramotu od administracije, da uzmu američki poklon. To je dar. I na kraju šta su nam sad pokušali prodati? A dobili smo jedan cincilator, jedne gedore, jedan karburator, malo svude su nam nešto donijeli sa otpada i to je sad posao. Dakle, ti si šta htio ubiti krdo krava radi jednog repa. To je bila ova cijela operacija. Dakle, tako se ne pregovara ni na Hreliću. To je nemar, neznanje, nekompetentnost i s takvim ljudima je, kao što sam rekao, nemoguće raditi, s tim ministrom je nemoguće raditi, a dokle će Plenković upropaštavati hrvatsku vojsku sa kadrovima koje postavlja i ja to ne znam. Prema tome, šef opozicije, ne. Dakle, to ne smatram ni komplimentom ni čašću. To je naprosto jedna loša situacija, a sve je krenulo od izjave da me čeka tvrda kohabitacija. Predsjedniče, razgovarat ćemo još o ovim temama, naravno pitanje ćemo postavljati na druge adrese. Hvala vam lijepo što ste bili gost RTL-a danas. Molim lijepo i hvala vam što ste me pozvali i drugi put ako bude prilike. Toliko s Pantovčaka.